U Republici Srpskoj sutra ujutro oblačno na sjeveru i sjeveroistoku sa kišom i susnježicom, a ponegdje u brdovito planinskim predjelima sa slabim snijegom. Tokom dana u višim predjelima na zapadu kiša će prijeći u susnježicu ili slab snijeg. Pred kraj dana na sjeveru i sjeverozapadu prestanak padavina. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila od 3 do 9, dok će sutra biti od 2 do 7 stepeni. U utorak ujutro umjereno do pretežno oblačno, ponegdje sa maglom po kotlinama i riječnim dolinama. Tokom dana promjenjivo oblačno i suvo sa više sunčanih intervala na zapadu i jugu Hercegovine, a najviša dnevna od 0 do 5 stepeni. U srijedu u jutarnjim časovima umjereno do pretežno oblačno sa maglom. Tokom dana oblačnije na sjeveru, sjeveroistoku i istoku, uz mogućnost slabih padavina, kiše u nižim, susnježici snijega u višim predjelima. Najviša dnevna temperatura vazduha od 2 do 8 stepeni. U četvrtak umjereno do pretežno oblačno, hladno i uglavnom suvo. Tokom dana oblačnije u višim centralnim i istočnim predjelima, uz mogućnost provijavanja slabog snijega. Najviša dnevna temperatura vazduha kretat će se od -2 do 4 stepena Celzusa.